Pripremite srce, jer danas stižu vruće vijesti direktno iz Splita, koje će navijače Hajduka baciti u ekstazu. A ime iza ovog otkrića nije nitko drugi nego Umberto Eusepi, talijanski nogometaš s impresivnom pričom. Otkrio je detalje o svom odnosu s Genarom Gattusom i dao izjavu toliko iznenađujuću da je uzburkala navijače i ponovno zapalila strast prema klubu. Želite li znati što je rekao? Ostanite sa mnom jer ću vam ispričati sve. A usput se pretplatite na kanal kako ne biste propustili nijedan detalj. Evo ovako, Hajduk Split se priprema za najveći derbi hrvatskog nogometa protiv Dinama Zagreba, a atmosfera je užarena. Iako posljednji rezultati nisu najbolji, utjecaj Gattusa na klub je neporeciv. Donio je duh vodstva i zajedništva koji je teško pronaći u modernom nogometu. Upravo je to Umberto Eusepi istaknuo u svom intervjuu. Prisjetio se zajedničkih dana s Gattusom u Pisi, u Italiji, i izrekao rečenicu koja izaziva pažnju: skočio bih s balkona zbog njega. Ta, dragi moji, toliko Eusepi cijeni svog bivšeg trenera. Ova izjava nije izrečena bez razloga. Prema Eusepiju, Gattuso nije samo nogometni trener. On je pravi mentor. Tijekom vremena koje su proveli zajedno u Pisi, naučio je životne lekcije koje će nositi zauvijek. Eusepi je priznao da je na početku čak imao nesporazum s trenerom, ali trebalo mu je malo vremena da shvati kako su njegove zahtjevne metode bile za dobrobit momčadi i, što je najvažnije, igrača. Pomogao mi je da rastem kao osoba i kao profesionalac, izjavio je emotivni Eusepi. Upravo je takvo vodstvo ono što drži Hajduk na okupu, čak i u teškim trenucima. No nije samo ova bombastična izjava ono što privlači pažnju. Trenutak ne može biti pogodniji za podsjećanje na Gattusovu snagu, jer Dinamo Zagreb, ozbiljan protivnik, dolazi oslabljen na derbi. Igrači su istrpljeni utakmicama Lige prvaka, neki ključni igrači nedostaju, a Hajduk ima prednost od 4 boda na tablici. Sve to povećava šanse da Gattusovo vodstvo i karizma uz strastvenu podršku navijača na poljudu budu savršeni sastojci za povijesnu pobjedu. Sada mi recite, može li vas ova atmosfera ostaviti ravnodušnima? Riječi Umberta Eusepija ne samo da ističu Gattusovu veličinu kao trenera, već pokazuju i kako njegov utjecaj nadilazi granice nogometnog terena. I to je upravo ono što Hajduku treba u ovom ključnom trenutku. Dakle, dragi navijači, budite spremni jer ovaj derbi obećava epski spektakl. A vi? Biste li i vi skočili s balkona zbog Gattusa? Ostavite svoje mišljenje u komentarima i ne zaboravite podijeliti ovaj video kako bi svi saznali što se događa u Splitu. Idemo zajedno u ovo.